Poruka presvete djevice Marije, Luz de Maria de Bonilla. Ljubljena djeco mog bezgrešnog srca, primite moj majčinski blagoslov. Pozivam vas da budete bliži mom sinu, vjerno ispunjavajući Božji zakon. Budite bratski prema svoje braći i sestrama, kao i prema samima sebi. Volite jedni druge. Budite stvorenja dobra, poštujući sami sebe, shvaćajući da vas osobni način rada i djelovanja ili ispunjava dobrim ili dovodi do većeg malodušja i unutarnje praznine. To je odjek vaše vlastitih dijela i postupaka. Mir je iscrpljen za čovječanstvo, ljutnja vas lako obuzme, a poštovanje je samo uspomena za većinu moje djece. Ljubljena djeco, ne hranite đavla nesrpljivošću ili kroz neposluh. Budite stvorenja dobra koja ljube braću i sestre. Budite ujedinjeni. Ne zaboravite da kao djeca mog sina imate blagoslov pokajanja, oprosta i nastavka vašeg duhovnog puta. S bolom vidim kako moja djeca ne vjeruju u ono što se događa među moćnim nacijama. Neki nisu shvatili neposrednu opasnost u kojoj žive. Ostaju unutar svojih osobnih interesa, daleko od stvarnosti. Rat je posljedica nedostatka Boga u ljudskom životu. Rat će natjerati moju djecu da sele. Svi će patiti, neke zemlje manje, neke više. Zloupotrebnu tehnologiju će iskoristiti. Biće jadikovke. Molite djeco mog božanskog sina, molite za Francusku. Molite za Bliski istok. Molite o tome što će se dogoditi na Balkanu. Molite za mir diljem zemlje. Djeca ovog božanskog sina, svjedočit ćete nebeskom tijelu velikih dimenzija. Provokacije će se nastaviti među narodima. Pripremite se. Vi ste dio ove generacije čije je samo postojanje na rubu ponora. Patim, obzirom na to kako zlo lako pobjeđuje. Imajte na umu da moj sin nikad neće dopustiti ljudskoj rasi da uniši ono što je božanska kreacija stvorila. Stoga će on intervenirati. Vaša vjera mora biti čvrsta. Ne boj se, ja sam vaša majka i štitim vas. Ne zaboravite obećanja mog sina. Blagoslovljena vas, majka Marija. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, nismo dužni vjerovati. A molimo se Duhu Svetom za razlučivanje. Isus nam govori, ne boj se, ja sam s tobom. Moj vam Duh daje riječi mudrosti, kako bi one prodrle u srca onih koji još uvijek čekaju riječ, kako bi se vratili onome koji poput prosjaka ljubavi moli, traži i ljubi.